Govorit ćemo o zdravlju jutro za sve u narednim minutama. Govorit ćemo i o svjetskom danu bez duhanskog dima, ali prije toga idemo do Mostara. Naša Monika Ćubela govori jutro o epidemiji morbila u Mostaru. Govorilo se o tome u zimskom periodu jako puno i u Sarajevu. Međutim, sve manje informacija. Moniki, želimo dobro jutro. Dobro jutro, lijepi pozdrav iz grada na Neretvi. Iako se javljamo iz Mostara, mi danas u današnjem jutru govorimo o problemu s kojim se suočava kako Mostar, tako i Hercegovačko-neretvanska županija, tako i sve županije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Je li došla epidemija morbila, iako službeno nije proglašena na području cijele federacije? Moj gost u nastavku jeste dr. Jurica Arapović, predsjednik stručnog savjetodavnog tijela Federalnog ministarstva zdravstva za zaštitu pučanstva od zaraznih bolesti. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Želim vama i vašim gledateljima. Na području Federacije Bosne i Hercegovine više od 1000 oboljelih od morbila. Je li došla epidemija? Možemo li već o tome govoriti? Pa čujte, što se tiče morbila, od početka godine do 24.5. prošlog tjedna, dakle, zaključno je registrirano 1030 bolesnika. Od toga većina su djeca do 6. godine dobi i u principu nema županije, kantona gdje morbili nisu registrirani. Tako da o mogućnosti epidemije špekulirati je apsolutno nonsens. Dakle, epidemija jeste i epidemija morbila je to u 2019. godini. Nažalost, to moramo reći i priznati. Prije evo nego što se dotaknemo onog malog većeg problema, odnosno cijepljenja i necijepljenja, zanima me koje su to konkretno komplikacije s kojim se dijete može suočiti kada se suoči s ovim morbilom? Prije svega, morbili su bolest koja se prenosi kapičnim putem, znači prije svega preko respiratornog sustava. Dakle, i ono gdje možemo očekivati komplikacije, znači jesu komplikacije respiratornog sustava, to su uglavnom bakterijske infekcije, dakle, ali mogu, znači od upale srednjeg uha, sinusitisa, upale pluća, dakle do onih težih, znači encefalitisa, a i smrtnih ishoda, koje se bilježe 1 do 2 slučaja u prosjeku na 1000 oboljelih. Možemo li govoriti evo, da se ovaj problem pojavljuje zbog sve većeg trenda necijepljenja? U principu, ovo je jedini dokaz koliko je cijepljenje važno. Dakle, kad zapravo u nekakvom programu cijepljenja, pa u našoj zemlji je ono zakonski regulirano, znači kao obvezno ili mandatorno cijepljenje, dakle, ako se pojavi epidemija, znači kao sada, preko 90% je necijepljenih osoba zapravo koje su registrirani kao oboljenje od morbila. Dakle, to vam je direktni dokaz, znači uzročno-posljedična veza između jeli, ovaj, bolesti i cijepljenja, odnosno necijepljenja u ovom slučaju. Pročitala sam evo negdje upravo vašu izjavu da u našoj županiji negdje oko 30% do 40% necijepljene djece, prijava je jako malo, iako je to zakonska obveza. Dakle, zakonska obveza je cijepiti djecu, a prijavljenih roditelja je svega 2 ili 3. Zašto se to događa? Pa gledajte, od zadnjih nekoliko godina, od epidemije 2014-15, u 2015. godini kada su još bila epidemija morbila, kada je u cijeloj federaciji oboljelo preko 5000, u cijeloj Bosni i Hercegovini preko 5000 oboljeli, skoro nešto i više, ako uključite Republiku Srpsku, skoro 90000, dakle oboljelih i registriranih, od tada na ovamo cijepni obuhvat je dramatično padao. Znači 2015. je bio neka maksimum oko 90%, nakon toga dramatično pada sa nekakvim pikom kad najmanja procijepljenost bila 2017. godine. Od tada nešto usporenije se vraća taj cijepni obuhvat prema onih zacrtanih 90-95%. Najlošiju procijepljenost su imali Županija Sarajevo i Županija Zapadno-Hercegovačka, gdje je zabilježena ispod 50, odnosno kod Županije Sarajevo i 36% nakon primo cijepiva, znači nakon prve doze cijepiva. I ovo sada nije uopće ni slučaj, znači ovo je sada u principu nešto što je očekivano bilo da se upravo u toj županiji pojavljuju morbili, gdje je sada preko 750 registriranih. Dakle, i uglavnom su to mala djeca do 5 godina. Znači, mi u zadnjih 5 godina na tom polju nismo ništa apsolutno napravili.
Dakle, to je jedan veliki problem i ako to ne riješimo, možemo očekivati za nekoliko godina opet neku veću epidemiju. Još bih samo napomenula, evo uvedene su i zabrane, odnosno mjere, biti preporučanje nedolazak necijepljenoj djeci u vrtiće. Možemo kazati dakle, da je sve veći evo, ovaj trend necijepljenja i možemo za kraj poručiti našim gledateljima i kazati uopće je li kasno sada cijepiti se ukoliko nije osoba cijepljena i imamo li dovoljno sredstava za to. Dakle, prije svega savjet na kojem sam ja čelu je preporučio, odnosno savjetovao da se uvede epidemija na nivou federacije na osnovu broja oboljelih po svim županijama i kantonima, koji je dramatično veći nego zadnjih nekoliko godina. Dakle, međutim, vlada federacije je polovicom 5. mjeseca donijela preporuku, zaključak koji je naložila Zavodu za javno zdravstvo i svim županijskim kantonalnim zavodima za javno zdravstvo da pojačaju mjere predostrožnosti u smislu sprečavanja širenja ove epidemije i sprečavanja bolja kontroli oboljelih. Prije svega primarno cijepiti necijepljene. Znači, od samog popisa te djece koja nisu adekvatno cijepljena, koja su propustila cijepljiva da se ponovno cijepe. S druge strane, ono što je također važno naglasiti, da spomenuli ste prijavu onih koji mi zakonski smo dužni kao liječnici i pedijatri, svi koji rade u cijepnim centrima, prijaviti, ispuniti svojevrsni nekakav obrazac koji se šalje nadležnom sanitarnom, odnosno zdravstvenom inspektoru i onda se kasnije postupa sve po zakonu. Jeli, određuju se mjere predostrožnosti, mjere kazni i sl. Tu je veliki problem isključivo što postoji jedan široki nesrazmjer necijepljene djece u odnosu na broj prijava koje zapravo se ne podudaraju. I na tome će se morati itekako raditi, postrožavati kazne, mjere koje su zakonski određene prije svega. Hvala vam velika i evo, hvala na izdvojenom vremenu prije svega. Molim lijepo. A ja ću još samo za kraj kazati, mislite na svoje zdravlje, mislite na zdravlje svoje djece, poštovani gledatelji, prije bilo kakve odluke, naravno, konzultirajte se sa svojim liječnicima. Toliko za ovo javljanje iz Mostara.